Nalazimo se u prostorijama Hrvatskog košarkaškog kluba Široki u društvu Damira Vujanovića, trenera prve momčadi. S njim ćemo danas porazgovarati vezano za predstojeću utakmicu koju Širokobriježani u subotu u 20 sati igraju u Mostaru protiv novog bosansko-hercegovačkog prvoligaša momčadi Studenta, a isto tako ukratko ćemo se osvrnuti na dosadašnji dio tekuće sezone. Pa evo Damire, za sam početak može ukratko jedan osvrt na ovih prvih 8 kola, na učinjeno što se tiče vaše momčadi. Prvo bih pozdravio. Što se tiče dosadašnjeg dijela sezone, mi smo jako zadovoljni s obzirom da smo dosta kasno krenuli u sezonu 17.8. s pripremama i dosta se promijenio roster tima za razliku od prošle godine gdje su otišli svi nosioci igre i otišao je praktično kostur ekipe. Morali smo sastaviti praktično novu ekipu i tu je dobili smo nekoliko pojačanja sa strane i odluka kluba zajedno u dogovoru s menom bila je da se forsiraju mlađi igrači ponikli u košarkaškom klubu Širokome, znači u njegovom omladinskom pogonu, i tako smo krenuli. I sigurno da do sadašnjim rezultatima smo jako zadovoljni, naročito smo zadovoljni to što svaku utakmicu netko od mlađih iskoči i pokaže svoju kvalitetu i sigurno, kao što sam najavljivao i prije početka sezone, treba će puno strpljenja i sigurno da će biti puno grešaka i puno oscilacija i morat ćemo sve to istrpiti da bi dobili neke mlade igrače za budućnost ovog kluba. I mislim da je to jedini ispravan put kojim se može ići, naročito u današnje vrijeme gdje je teško pronaći sponzore, teško je pronaći financije, najbolje rješenje je da se okrenemo proizvodnji igrača i u tome sigurno da Široki već dugi niz godina radi jako dobro i nadam se da će i od ove ekipe koja je trenutno sada u budućnosti biti sigurno 3-4 igrača koji će moći nositi košarkaški klub Široki u budućnosti. A koje igrače mislite? Pa sigurno da tu treba izdvojiti Matea Čolaka, Ivana Karačića u prvom redu, ipak su oni reprezentativci Hrvatske. Evo, Karačić je osvojio srebro na svjetskom prvenstvu sa reprezentacijom, Mateo Čolak je već dugi niz godina dio tih mlađih reprezentativnih uzrasta Hrvatske, tako da u prvom redu njih dvojica, ali sigurno da tu ne treba prekrižiti ni Juru Zubca, pa praktično ni Andriju Ćorića, ni Antu Mikulića, bez obzira što je propustio dobar dio sezone zbog ozljede. To su sve momci koji su ponikli u Širokome i sigurno da još nisu sazreli kao igrači, imaju još puno prostora za napredovanje, ali evo već ove sezone neki od njih su pokazali svoj kvalitet i sigurno da će napredovati kroz daljnje vrijeme. Evo, što se tiče domaće lige, nekako su se 4 momčadi izdvojile u dosadašnjem dijelu sezone, vodeći Spars jedina momčad bez poraza, Mladost iz Mrkonjić grada imaju samo jedan poraz, tu ste još vi i Kakanj sa skorom 6-2. Jesu li to 4 momčadi koje sigurno možemo očekivati u završnici ovogodišnjeg prvenstva u Ligi 6 za prvaka, ili se može tu još neko priključiti u toj borbi za sam vrh poretka? Pa, moje mišljenje je da je ove godine BiH Liga sigurno manje kvalitetna nego prijašnjih godina i sigurno da je izjednačenija. Bez obzira što su ove 4 ekipe izdvojile, mislim da tu ne treba otpisivati ni Zrinski, koji je ušao u sezonu vrlo loše i trenutačno promjenom trenera sigurno da će to biti puno bolje. I sigurno da treba tu ubrojiti Leotar, koji je jako dobra ekipa, isto su krenuli malo lošije u sezonu, ali evo već zadnjih par kola pokazuju napredak u igri i rezultatski, tako da sigurno da će biti teško ući u Ligu 6 i do zadnjeg kola mislim da će se voditi borba, jer tu očekujem priključak Zrinskog i Leotara uz ove 4 ekipe koje ste nabrojali. I sve su to ekipe koje u svojim timovima imaju po 4-5 iskusnih igrača koji već godinama igraju na ovom nivou, tako da to je ono što možda nama nedostaje, gdje mi imamo veliki problem tog neiskustva, jer osim Ivana Novačića svi ostali igrači se prvi put susreću, neki sa ulogama nositelja, a neki su po prvi puta u
seniorskoj momčadi, tako da dosta nam fali tog iskustva što neke druge ekipe imaju, ali evo, za sada mi to nadoknađujemo borbenošću i energije, a svakako da će liga biti zanimljiva do kraja i da će biti velika borba za ulazak u Ligu 5. Evo, već ste ponešto rekli o domaćim mladim igračima, o očekivanjima, o budućnosti što se njih tiče, međutim što se tiče ovih novih igrača koji su okarakterizirani kao pojačanja koja su ljetos stigla u Široki, koliko ste zadovoljni s tim igračima? A mi smo doveli igrače shodno našim financijskim mogućnostima, znači tu je došao Juraj Segarić koji je igrao lani u Zadru i doveden je Maj Kovačević koji je igrao u Grčkoj drugoj lizi prošle sezone. Ja sam jako zadovoljan jer ja sam ih htio iz razloga što su mladi igrači koji još nisu svoje ime i prezime ostavili na nekoj košarkaškoj karti, tako da mislim da će i novo biti jedna dobra odskočna, što se ono kaže, odskočna daska za dalje. I do sada su pokazali svoj kvalitet bez obzira što su dovedeni kao neka pojačanja, oni su još uvijek neiskusni igrači koji se prvi put nalaze u ulogama nositelja igre, pogotovo Juraj Segarić koji je do sada i u Zagrebu i u Zadru bio backup play, ove godine je naš prvi razigravač i puno toga ovisi o njemu i sigurno da i on ima iz utakmice u utakmicu nekih oscilacija, ali vidi se da iz utakmice u utakmicu je sve bolji, da sazrijeva i sigurno da od njega očekujem puno veći napredak i puno bolje igre u nastavku prvenstva. Dobro, evo može koja riječ o predstojećem protivniku, rekli smo da je to momčad Student Mostar ove sezone, ima dva kluba u prvoligaškom društvu, momčad Studenta u jednom dobrom ritmu dočekuje vas jer su zabilježili pobjedu gostima protiv Građanskog u Bijeljini, prije toga su iz Zrinskog pobjedili u tom njihovom gradskom derbiju i s dosta optimizma najavljuju subotnji ogled sa Širokim, što možete o njima reći? Koliko ste upoznati? Kao što ste sami rekli, promjenom trenera, znači odlaskom Džidića i dolaskom novog trenera, oni su napravili jedan jako dobar rezultat, imaju 2-3 pobjede za redom i sigurno da će dati svoj maksimum da pobjede i Široki u subotu. Očekuje nas jedna teška utakmica jer ipak imaju u svojim redovima nekoliko iskusnih prvotimaca i oni su stvarno za mene iznenađenje ove sezone. Jer s obzirom da su prvi put u prvoj lizi, sigurno da su napravili jedan jako dobar rezultat do sada i imaju pozitivnu tu situaciju i kažem, očekujem jednu vrlo tvrdu i vrlo tešku utakmicu. Mi smo ih gledali, skautirali smo ih i dobro ćemo se pripremiti, a vidjet ćemo šta će biti nakon utakmice. Čini mi se da su u tom skakačkom dijelu posebno dobri Ramo Rizvić, Ismet Sejfić, dominiraju, odlično su igrali tih zadnjih par utakmica. Pa sigurno da su to njihova dva igrača na koje treba obratiti najveću pozornost, jer po svim statistikama oni prednjače i u skokovima i u poenima, tako da od njih prijeti najveća opasnost, međutim i drugi igrači su isto tako jako dobro se uklopili u sustav novog trenera, tako da ne smije biti opuštanja na nijednoj poziciji i bit će ključan trenutak utakmice će sigurno biti zatvaranje obrambenog skoka gdje je Student nadigrao i most Zrinski i Građanski, tu je dominirao i praktično sa drugim napadima osvojio bodove i protiv Zrinskog i protiv Građanskog i sigurno da jedna doza energije, trčanja i agresivnosti će morat biti na našoj strani da bi mogli računati na bodove iz Mostara. Dobro, evo što se tiče regionalne lige, znamo Širokog više tu nema, ali pretpostavljam, siguran sam da pratite i to natjecanje. Evo može jedna ocjena do sad viđenog u ovom dosadašnjem dijelu sezone, jer u tim nekim klubovima ima dosta bivših igrača Širokog, pa je ipak liga još uvijek privlačna, ako ništa drugo s te strane. Pa da, dobro ste rekli, evo tu prednjači iz Zadara gdje su praktično četiri igrača, tu Bošnjak, Barać, dva Ramljaka, pa i Pašalić koji je bio kod nas, Kraljević, Filip koji je iz Širokoga, tako praktično Široki u malom je u Zadru i
sigurno evo i ABA liga što se tiče ove sezone, mislim da je nekvalitetnija u odnosu na prethodne. Sigurno i tu najveći problem je što je, rećemo, Partizan doživio taj financijski krah i trenutno tabori pri dnu ljestvice. Budućnost Zvijezda i Cedevita su se pokazali kao favoriti ABA lige, to se predmnijevalo i sami start prvenstva, dok ostale ekipe su dosta izjednačene, to pokazuju rezultati gdje, ne znam, Krka dobije Cedevitu pa izgubi kuće od Sutjeske i tako, dosta je tih iznenađujućih rezultata. Rečemo, meni je jako drago što, rečemo, Krka, bivšeg trenera Širokog Ivana Velića, jako dobro stoji, što jedan Zadar u kojem igra dosta naših igrača i Širokoga, isto tako jako dobre rezultate ima, tako da nadam se da će ući u borbu za taj Final Four jer su trenutno pri vrhu i želim im svu sreću da pogotovo treneru Velću koji je ove godine otišao iz Širokoga, preuzeo Krku i smatram da je jako dobar trener i da može sa ovakvom momčadi pokušati se izboriti za Final Four. Evo, kada ste spomenuli taj veliki broj bivših igrača Širokog u Zadru, kako se to dogodilo da su se toliko promijenile stvari na košarkaškoj karti? Nekad su se Zadrani dovodili u Široki pa i u druge hercegovačke klubove, a sad Zadrani poletili, što bi rekli, za našim igračima. Pa nažalost, u košarkaškom klubu Široki je došlo do takve situacije da mi više nismo mogli financijski pratiti ABA ligu. Eto, nažalost, ispalo se iz tog natjecanja. Dosta nas je potrošila ta pozivnica koja se je plaćala i jednostavno Široki je premala sredina da bi mogli iz godine u godinu odvajati velika financijska sredstva, naročito ljudi koji vode klub već više od 15 godina ulažu abnormalne napore da bi našli financije da ovaj klub živi, da ovaj klub je ovako organiziran. Tu sigurno, za razliku, rećemo, gledajući Republiku Srpsku gdje svaki klub i mladost Mrkonjić grad i Leotar i Bijeljina imaju podršku grada, županije i to, u Širokom to nije slučaj, tako da stvarno ovi ljudi koji vode klub dugo godina su vukli i financirali taj klub, nažalost više ne mogu u tolikoj mjeri. I zbog toga je situacija takva, a sigurno da su prije igrači hrlili u Široki jer su znali da je to jako dobro organiziran klub, da imaju odlične uvjete rada i da tu mogu napredovat, a sada je to malo slika promijenjena, premda još uvijek mladi igrači zovu i traže da dođu jer još uvijek je ostao taj, znači, sindrom Širokoga koji proizvodi mlade igrače i sigurno da će se taj trend i dalje nastaviti, tako da mi imamo pozive od puno mladih igrača koji bi htjeli doći u Široki i sigurno da će u budućnosti biti isto takva situacija. Evo, može koja riječ o publici, puno je manje publike na domaćim utakmicama Širokog nego što je to prijašnjih sezona bio slučaj, kako i kada vratiti publiku u dvoranu na Pecanju? Pa iskreno, ja sam malo razočaran posjetama na našim domaćim utakmicama jer ipak ova sezona je okarakterizirana kao sezona u kojoj će igrači Širokoga, odnosno naši mladi igrači, dobiti priliku i sigurno da sam očekivao veći broj navijača koji će dati podršku tim mladim momcima da što prije sazriju. Međutim, s druge strane, ljudi u Širokome i okolici su navikli na gledanje Partizana, Crvene Zvijezde, tako da jednostavno interes za BiH ligu je opao i to je razlog ovakve posjete našim utakmicama, a sigurno kada dođu rezultati malo bolji i kada se bude borilo za trofeje, sigurno da će dvorana biti puno više popunjena nego sad. Mi se iskreno nadamo da će se Široki vratiti na te stare staze slave, ako ne odmah sljedeće sezone, kroz par narednih sezona sigurno, i da će se samim time i publika vratiti, a evo,
Vama želimo da u nastavku sezone budete što bolji, da se što bolje igra, pa možda i do kraja ove sezone opet bude više publike nego što je bilo dosadašnjih 4-5 domaćih utakmica ove sezone. A ja se nadam sigurno da ćemo mi pokušati sve da već ove godine izborimo ponovo finale sa IGOKE-om, jer od sljedeće sezone će krenuti i druga liga ABA lige, tako da neki naši planovi su vezani uz to da pokušamo ući u to finale, da pokušamo izboriti tu drugu ligu ABA lige, gdje bi opet naši mladi igrači dobili mogućnost igranja još kvalitetnijih utakmica nego ove sezone. Ali ako se to dogodi ove sezone, sigurno ja očekujem uz jedno strpljenje, jedan dobar rad kroz 2-3 sezone da se Široki može vratiti na one staze koje je bio prije nekoliko godina, znači to je ABA liga, i vjerujem da ovi mladi momci imaju kvalitete i da uz 2-3 godine rada kada steknu iskustva, sigurno da se može na njih računati da budu ponovo kostur ekipe koja će se boriti na ABA ligaškim parketima za bodove. Damire, hvala na razgovor. Hvala vama.